Vice Vukov iskusio je kako je biti na samome vrhu i pasti na dno. Njegovo ime sudbinski je čvrsto vezano uz politiku. Malo kad se čulo i čitalo o njegovu tenoru, tehnici, vrhunskoj interpretaciji i jasnom glasu operne snage, gotovo 20 godina ime Vice Vukova izgovaralo se šaptom u kontekstu hrvatstva i domoljublja. Vice Vukov rođen je u Šibeniku 3. kolovoza 1936. Filozofiju i talijanski upisao na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Pjevao je od dječačkih dana i pridružio se zboru Ivan Goran Kovačić. Ali kad je zaista otkriven njegov glas, direktor Opatijskog festivala ponudio mu je nastup Smirno teku rijeke. Osvojio je prvo mjesto i doslovno preko noći postao prava zvijezda. Na repertoaru su mu često bile pjesme koje govore o ljubavi prema rodnoj grudi, ljepoti i težini života na njoj, ljubavi prema gradu u starinama. Gotovo da nije bilo nagrade u Jugoslaviji koju nije osvojio. 2 puta je zemlju predstavljao na Euroviziji. Festivali su se otimali za njega, redao je nastupe po cijelome svijetu. A onda su u Hrvatskoj počeli drukčiji politički vjetrovi na krilima Savke i Tripala, kojima je Vukov, domoljub i hrvatski orijentiran, bio blizak. Već kao gimnazijalac pokazao je da ne trpi zabrane i nijekanja. Sve je počelo 1968. na festivalu pjesme Ljeta u organizaciji Beogradske politike. Aferu s bedževima kad je inzistirao da ih pjevači nose na jeziku i pismu Republike u kojoj nastupaju i još su progutali. Ali kad je na novinarsko pitanje u vojnom odmaralištu Tučepi, kako komentira pobjedu Đorđa Marijanovića u svojoj Dalmaciji, odgovorio: "Kakva Dalmacija? Ta ovdje su sami oficiri iz Beograda, a Dalmatinci su iza žica." Počela je prava haranga na njega. Ime Vice Vukova otad je u Srbiji, BiH i Crnoj Gori vezano uz pojam nacionalista i šovinista. Onemogućeni su mu nastupi na radiju i televiziji. Pozivi na festivale se prorjeđuju, na kraju i u Hrvatskoj, koja se opirala do sloma proljeća. Slijedila su uhićenja, na popisu je bio i Vukov, koji je tada bio na turneji u Australiji. Okusio je gorak kruh tuđine. U Parizu je diplomirao na Institutu za visoke međunarodne studije. Kad se 5 godina poslije vratio, oduzeta mu je putovnica. Nije smio nigdje nastupati. Vice Vukov, pjevač, prestao je postojati. Veliki povratak doživio 89. ali kratko. Došla su druga vremena i ukusi. Vice Vukov počeo se baviti politikom, no i tu je bio outsider. Zvijezdanom pjevaču koji je postao i publicist, diplomat i političar, politika je došla glave. Umro je sa 73 godine od posljedica pada u Saboru.